33. Na željezničkom kolodvoru. Po stasjonen. Kada polazi sljedeći vlak za Berlin? Vonor går det neste tog til Berlin? Kada polazi sljedeći vlak za Pariz? Ono går det Paris? Kada polazi sljedeći vlak za London? Ono går det London? U koliko sati polazi sljedeći vlak za Varšavu? Po nokor går tåget U koliko sati polazi sljedeći vlak za Stockholm? Kono gore to od Stockholm? Ukoliko sati polazi vlak za Budimpešto Kono gore to od Budapest? Htio, htjela bih voznu kartu za Madrid. Javek gerne have in billet za Madrid. Htio, htjela bih voznu kartu za Prag. Ja vil gerne have en til Prag. Htio, htjela bih voznu kartu za Bern. Ja vil gerne have en billet til Berlin. Kada stiže vlak u Beč? Og ankommer toget til Kada stiže vlak u Moskvu? Hvornår ankommer toget til Moskva? Kada stiže vlak u Amsterdam? Hvornår ankommer toget Amsterdam? Moram li presjedati? Skal jeg skifte? S kojeg perona kreće vlak? a hvilket spor afgår toget? Ima li kola za spavanje u vlaku? Ja htio htjela bih samo vožnju u jednom smjeru do Brisela. Ja kun have en enkel htio htjela bih povratnu kartu za Kopenhagen. Jeg ja vil gerne have en Koliko košta mjesto u kolima za spavanje? Hvad koster en plads i sovvognen?